Ministarstvo obrane i Oružane snage Republike Hrvatske aktivno pomažu, odnosno pružaju potporu civilnim institucijama, osobito onima gdje je to zatraženo putem službenih stožera, odnosno zdravstvenih ustanova, pa tako imamo do sada podignuto ukupno 66 šatora. Ti šatori su podignuti prije svega za trijažu, odnosno prijem pacijenata, ali isto tako postoje druge svrhe. Konkretno 48 šatora je znači za prijem pacijenata i trijažu, 18 je stavljeno u druge svrhe, to su prije svega tri na Veterinarskom fakultetu za trijažu kućnih ljubimaca, životinja, a odnosno ovih ostalih 13, odnosno 15 stavljeno je na Medicinski fakultet za potporu studentima za boravak, odnosno za prehranu. Na taj način smo se aktivno uključili u proces pružanja pomoći civilnim institucijama, ali isto tako olakšavanja onih tegoba koji se našli i nekakvim drugim elementarnim nepogodama. Konkretno danas ovdje u Bazilici Presvetog srca Isusovog imamo slučaj još od potresa gdje ljudi služe svetu misu i Hrvatska vojska se uključila također i ovu potporu, znači kroz 7 šatora i to ćemo činiti buduće. Osim pružanja potpore šatorima i ovom logističkom dijelu, mi smo se uključili isto tako kroz sanitet, odnosno sanitet kroz zdravstveno osoblje, na način da pomažemo zavodima, da pomažemo ustanovama po pitanju daljnje pružanja medicinske potpore zaraženima od COVID-a i to ćemo činiti u budućnosti. Danas smo imali jedne razgovore koji su vezani za sanitet, za korištenje sanitetskog osoblja u areni, tako da je tu ćemo biti aktivno uključeni. Osim toga, pružali smo potpore i kroz vojne bolničke krevete u Splitu, konkretno u areni Spaladium, imamo 100 kreveta, 10 u Vrgorcu. Isto tako stupili smo vojne objekte u Dubrovačko-neretvanskoj županiji za smještaj oboljelih. Tako da evo, ta potpora ide dalje u suradnji sa županijskim stožerima, sa nacionalnim stožerom, dok god Hrvatska vojska bude imala logističku potporu, to će moći činiti. Do sada je uključeno preko 220 vojnika kroz zapovjedništvo za potporu. Na taj način želimo i dalje doprinositi rješavanju ove cijele situacije. Hrvatska vojska će da sve od sebe da pruži potporu civilnim institucijama, institucijama civilnog društva, posebno u ovakvim situacijama s kojim se danas, nažalost, svi suočavamo, kao što je ova pandemija. Imali ste prilike čuti, teško je reći i brojati na sve lokacije na kojima smo dali potporu u vidu šatora. Dajemo potporu kako god treba i u tom klasičnom vojnom logističkom smislu. I evo, najnovije dajemo potporu i sa vojnim liječnicima i tehničkim osobljem. Nešto u Ličko-senjskoj županiji, nešto u gradu Zagrebu i pregovori su za arenu. To će se u skladu sa mogućnostima Hrvatske vojske organizirati tako da poštujemo potrebe Hrvatske vojske. Znate i sami da mi dajemo potporu i na medicinskim letovima, posebno za 2 helikoptera koji su spremni za prevoz bolesnika koji su pozitivni na COVID i moramo dnevno osiguravati potrebe Hrvatske vojske za medicinskim osobljem i sva pomoć koja će se davati cijelim institucijama bit će, da tako kažemo, u stinskom radu. Sa današnjim danom, znači, došli smo ovdje u Baziliku Srca Isusova, postavili smo šator tipa M70, karakteristika 17 metara puta 6,20. Djelatnici su došli tu u kratkom roku, nakon zapovjedi što smo dobili, uza sat vremena smo postavili šator.